Koja je najveća nepodopština onda koju ste napravili, da ste ih doveli do ludila? Jeste nestali negdje na dva dana? A jesam, Daniel, bijeg od kuće. Pozdrav dragi moji, dobrodošli u još jedan Dande. Zanimljiv tjedan je iza nas koji je dokazao da nas Hrvate mogu ujediniti samo nogomet, bol i, pogađate, nerad. Dok naravno prosječni Hrvat gleda samo kako bi spojio dugi vikend, Japanci su povodom imenovanja novog cara dobili čak 10 dana prisilnog godišnjeg odmora. Zamislite to, dakle, njih se mora prisiliti da odu na godišnji odmor. I sad siroti Japanci strahuju jer kad ne rade, ne znaju što bi sami sa sobom. A mi Hrvati, ako nešto znamo, znamo kako ubiti vrijeme. Zato ubite s nama svoje vrijeme u narednim minutama. Evo što donosimo. Novi dan da je donosi. Gošća tjedna Sanja Doležal otkriva je li još uvijek zaljubljena. A bili smo i na placu. Top 3 ovoga puta nosi negativni predznak. U svetom Instagramu istražujemo kakvim sve tričarijama celebovi privlače pažnju. A u rubrici Bogati ne plaću bavimo se domaćom Kim Kardashian. Komentar tjedna na pokretanje prvog hrvatskog XXX kanala. Od ovog tjedna s nama i poslanica predsjednice. Ostanite s nama. Kako sam odrastao na šećernoj tabli i novim fosilima, za sugovornicu sam ovoga tjedna odabrao neuništivu Sanju Doležal. I tako smo mi lijepo popričali, a otišli smo i na plac, a ja ne bih bio ja kada se ne bi malo raspitao i iščeprkao što ima novo na Sanjinom ljubavnom planu, kao i imali šanse za pomirenjem s Rajkom Dujmićem. Sanja nam otkriva i zašto je pobjegla od kuće i vratila se za dva dana. Evo, čuli ste već iz najave, danas sa mnom Sanja Doležal, idol moje generacije, idol vaše generacije. Ako vam slučajno nije idol, onda će vam postati idol nakon ovog intervjua. Sanja, poštovanje. Hvala lijepa i pozdrav. Veliki. Kako ste vi meni? Super, konačno nam je svanulo sunce, proljeće koje je zamirišalo još prije nekakvih 3 tjedna, ali evo sad mislim da se konačno ustabilili. Kakav vam je životni tempo? Stignete odmorit ili je akcija kako od 0 do 24? Ma nije akcija, stignem odmorit, radim i odmaram. Kad kažem odmaram, to ne znači da ležim na kauču, nego malo petljam po vrtu, zato isto volim proljeće i to je to. I Sanja, kakva ste bili kao tinejdžerka? Nestašna. To je blaga riječ, moji roditelji vjerojatno bi rekli da sam bila strašna. Što se tiče živahnosti, bila sam odlična učenica i zato nisu mi mogli baš puno prigovarati. To je najbitnije. To je njima bilo uvijek najbitnije, ali da sam bila ono tip koji voli odmarkirati, zbrisati i raditi gluposti, jesam. Koja je najveća nepodopština onda koju ste napravili, da ste ih doveli do ludila? Jeste nestali negdje na dva dana? A jesam, Daniel, bijeg od kuće. Bijeg od kuće sa 16 godina. Pa gdje ste pobjegli sad? Ma neću govoriti uopće. Bila je... Neki tulum je bio u pitanju. Ma ljubav je bila velika u pitanju. Otišla sam kod svog dečka. Ja sam prvo pitala roditelje hoće li me pustiti na rođendan. Nisu me pustili. Smatrali su da je to, da eto ne moram ići. Velika ljetna ljubav. Ona prva ljubav. Koliko vas nije bilo doma? 3 dana. Što su roditelji poduzeli? Uf. Policija i to. Joj, strašno. Samo ću reći da sam dobila svoje. Bila je potraga da. Za vama. I da, Daniel, da su meni to djeca napravila, moja djeca u toj dobi, ja to ne bi preživjela. Eto, sigurno ne bi da ti dijete ode od kuće, zato tate, mama, oprostite još jednom 100 puta. Jeste pričali kad to svojim klincima, vjerojatno jeste. Jesam, da. Što su rekli? Pa nisu vjerovali. Uopće ne znaju da sam bila onak, neću reći divlja tinejdžerka, ali stvarno nestašna. Pa nije moguće da si ti mama to sve radila. Znači, roditelji su bili jako zabrinuti da vam se nešto ne dogodi, ali vama se nije moglo ništa dogoditi jer ste tada trenirali karate, jel' tako? Da, to je već bio period, dakle, srednja škola, gimnazija. Sve 4 godine srednje škole sam trenirala Budokai kod doktora Emina Topića gore u Habdelićevoj.
obožavala sam, to je bio najzdraviji period mog života, svaku večer smo imali treninge, čak i subotom i nedjeljom. Izvrsna ekipa i smeđu pojas drugi kilo. Svaka čast. Vratimo se još malo sekundu na ovaj vaš bijeg od kuće. Kako biste vi postupili da vam sin ili kćerka odu na 3 dana od kuće? Mislim, što se tiče kazne, koju kaznu biste uopće tu primijenili? Pa prvo je pitanje da li bi preživjela. Jer ta briga za dijete je strašna, da li bi preživjela, a koju kaznu? Koju ste vi dobili? Ja sam dobila batinu. I naravno zabranu izlazaka, mada nisam u to doba nešto puno izlazila osim ljeti. A ja bi djeci vjerojatno dala doživotnu kaznu izlazaka van. Što mislite o ovom današnjem modernom roditeljstvu? Naravno nećemo generalizirati, nek se dijete samo razvija, nećemo ga previše ukalupljivati. Da, nisam. Djeci treba postaviti granice. Svaki roditelj ima, neko ima malo kruće, neko malo šire. Uvijek govorim, imam dosta poznanica koje kažu meni je moje dijete prijatelj, meni moja djeca nisu prijatelji, ja ih obožavam, volim ih najviše na svijetu, ali ja sam njihov roditelj, njihova majka. Ja imam svoju prijateljicu i oni imaju svoje prijatelje. Dakle, nisam pobornik te vrste roditeljstva. A što misliti o dijelu svijeta koja ima poslovicu batina je izašla iz raja? Razumijem te ljude i razumijem te možda sredine u kojima je, ajmo reći, taj čvrsti konzervatizam, jer ja protiv konzervatizma nemam zaista ništa i neke moje vrijednosti bi se mogle nazvati konzervativne. Ali da se rješava sve batinama, to sve, da to sigurno ne. Koje su vaše konzervativne vrijednosti kad ste već spomenuli? Pa eto, ja vjerujem u zajednicu muškarca i žene, vjerujem u brak, u obitelj, tolerantna sam, apsolutno, prihvaćam da drugi imaju drugačija mišljenja, ali to je moje i onda bi neko mogao reći, gledaj, ona je konzerva. Kada kažete, mislite da je brak zajednica muškarca i žene, što onda mislite o ovom zakonu koji Hrvatska ima da se istospolni parovi mogu registrirati? Pa eto, to je nekako u skoro cijeloj zapadnoj polovici našeg svijeta normalno. Ja kažem, tolerantan sam, imam jako puno prijatelja, ne koji su registrirani, nego koji na taj način žive i ja to prihvaćam i poštujem. Evo, gledam vas svaki dan i super ste. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Doviđenja. Hvala. Neko voli putericu? Neko voli kristalku, ja obožavam potačarku. '81. ste pjevali za teen band, Prva ljubav, pa kako je bilo biti tinejdžerska zvijezda u jednoj zemlji od 20 miliona stanovnika, tada se to zvala Jugoslavija? Da, pa istina, bili smo prvi teen sastav na tim područjima, 15, 16, 17 godina smo imali i nama je bilo jedino važno, govorim sad u svoje ime, ali znam kako smo funkcionirali unutar benda, da sviramo i da nas uopće netko hoće slušati. To je bilo predivno, dakle, osim onih proba u garaži, zamisli kad smo dobili priliku negdje odsvirati i sad ljudi nas kao slušaju. Bilo mi je super. Imali smo repertoar potpuno različit od kasnije Fosila gdje sam ušla i iz tog benda Prva ljubav izašli su vrhunski neki muzičari, Tomislav Šojat, Tompa, iz Aerodroma, Mate Matišić, uopće neću spominjati, dakle genijalac na ovim prostorima, tako da je bilo zgodno. Opišite mi malo ta vremena, to je bilo dakle još Jugoslavija, živjeli smo u komunizmu, je li se osjetila u zraku ta represija neka? Kad imaš 16-17 godina, onda naravno da mnoge stvari ne osjećaš. Naši roditelji su sigurno osjećali, pogotovo u onom razdoblju poslije i vožnje par, nepar i nestašice, svega i svačega. Ali nekako, zaista mislim, kad si mlad,
da su ti neke druge stvari važnije. Prvo, nismo bili opterećeni materijalnošću, svi smo imali otprilike, neko imao bolji bicikl, neko lošiji, ali nije da sam ja imala bicikl, a neko helikopter. Dakle, manje su bile te razlike. I jako nam je bilo važno druženje, ekipa, a manje možda to što netko ima na sebi. Dobro, ste vi osjetili to da nema kave, nema kruha, nema dovoljno hrane kad malo odvrtite film? Daniel, nikad nismo bili gladni. Okay. Nikad nismo bili gladni. Dakle, ono što ja govorim, znam da dućani nedjeljom nisu radili. Bilo je više jogurta odjedne. Apsolutno je. Znam da je mama subotom kupila dva kruha, recimo, i da nedjeljom nije falio kruha. Dućani tad nisu radili nedjeljom? Naravno da nisu. Da. Što mislite o toj inicijativi danas? Mislim da ne bi trebali raditi. I danas u nekim zapadnim zemljama nedjeljom dućani ne rade i niko nema problema. Niti velike korporacije, veliki dućani, a niti ovoga, ljudi s tim da eto, nemaju što jest u nedjelju. Možemo li to uspoređivati s ostalim strukama koje rade nedjeljom, a da nisu iz trgovine? Ne. Naravno, neke neće struke... stati mediji, neće stati novine, ne neće mogu stati radiopostaje. Ne mogu stati bolnice, liječnici, radiopostaje. To su neke profesije gdje se podrazumijeva da se radi 24 dana, 7 dana u tjednu. Na kraju krajeva i ja... Zašto onda trgovce izdvajati? Pa zato jer ti trgovci i onako rade jako puno, u lošim uvjetima, većinom i za male plaće. I mislim da bi trebali imati šansu eto da im je bar nedjelja slobodna, jer liječnici ne rade svaku nedjelju. Nakon prve ljubavi vaša karijera je krenula malo u drugom smjeru. Slobodan Momčilović Moka, dakle šef Novih Fosila i jedan od osnivača uz Marinka Kolnaga, kad je Đurđica najavila odlazak, imala je dva mala sina i da više ne može raditi, onda je Moka predložio, joj pa mogli bi, jer je Moka surađivao isto sa Rajkom na prvoj ljubavi, mogli bi dovesti malu doležalku i svi drugi su bili protiv, ali Moka je bio uparan. Je vam se bilo teško između tih silnih muškića izboriti za svoj status pod navodnicima? U Fosilima? Da. Nisam se ja prvih 2-3 godine niti borila. Bila sam manja od makovog zrna. Tako i treba. Tako i treba. Prvo su bili stariji, iskusni, Đurđica je bila izvanredna pjevačica prije mene. Dakle, ja sam tamo došla, ono, baš pala s Marsa i učila sam, upijala. Tako da nisam se borila protiv njih. Bili su šef, bili su, dakle, ajmo reći vukovi koji su mene štitili. Kad ste u takvoj mašineriji, mijenjate hotele, mijenjate stejđeve, mijenjate dvorane, jel se događa usamljenost? Kada dođete nakon tog koncerta u hotelsku sobu, svi su već negdje od vaših prijatelja, mislim i to, vi ste u drugom gradu, možda u drugoj državi, drugom kontinentu. Jedan od najljepših životnih perioda poslovnik mi je upravo rad sa Fosilima. Međutim, to me ipak nešto i koštalo. Ja sam dosta izgubila prijatelja i poznanika iz one ranije mladosti i možda sa fakulteta na kojem sam kratko bila. Jednostavno te život odveo u drugu stranu. Spomenuli ste kratko faks, je li istina ono za statistiku? Da. 4 puta. 4 ili 6. Pa ste da. Onda odustali. Da, da, na drugoj godini. Da pojasnimo samo za naše gledatelje, Sanja je 4 puta ili 6, kao što ste rekli, polagala statistiku, ali nije išlo. Da, studirala sam sociologiju i voljela sam taj fakultet. Šta je bilo s tom statistikom? Pa statistika je matematika. Nije vas baš ne, to. Ne, matematika nikad. Nikad mi je. A žao mi je. Mislim, fizički mi je bilo teško i studirati i putovati, ali evo da sam možda imala malo sreće s tom statistikom, možda bi nekako to izgurala. Ajmo se ponovno vratiti na Nove Fosile. Pratili smo sve šta je bilo oko Novih Fosila, oko Rajka Dujmića i oko svega toga. U kakvim ste danas odnosima? S Rajkom ne komuniciramo. Nažalost, ovoga još traje ta njegova, to što je dobio, da ne smijemo koristiti ime Novi Fosili, osim u Sloveniji, gdje zapravo i najviše nastupamo. Rajko, koliko imam informacija, još prilično bolestan, tako da šta će se dogoditi, odvit, ne znam. Žao mi je, danas to mogu reći s nekim odmakom, jer Novi Fosili jednostavno nisu zaslužili kao grupa bilo šta ružno da se njima piše, jer te pjesme koje je Rajko napisao su neke od najljepših i ostaće zauvijek i kad nas ne bude.
U bendu ste upoznali svog budućeg supruga koji nažalost danas više nije s nama. Kako ste podnijeli to teško razdoblje koje je sada iza vas, odnosno nikad neće biti iza nas? Postane li ikad lakše? Postane, da. Postane. Sad će biti 7 godina za koji mjesec, kako ne neka nema. Teško sam podnijela, to znaju svi ljudi koji su izgubili nekog bliskog. Urušiti se svijet u sekundi. 2 godine sam bila zombi, ono robot koji je funkcionirao samo da djecu nekako postavim na noge, ali da, s godinama lakše pričaš o tome, lakše dišeš i nekako sve ide svojim tokom, ali da je jedna rupa i rana u srcu je. Mislim, zauvijek će i biti. Sigurno. Ko vam je tada bio nekako najveća podrška u tim trenucima, evo te ste rekli dvije naj, zapravo gore godine na početku? Da. Naravno djeca, jer nas troje smo prolazili tu bol, ali prijateljica koja je nažalost udovica već dugi niz godina i onda kad se tako nešto dogodi imaš osjećaj da ljudi kojima se to isto dogodilo te bolje razumiju. Sad idemo tražiti grah Zlaticu. Ali tražim Zlaticu, a ne mogu naći. Ovaj ti je dobar. Znam, ali nema. Sad mi idemo popiti, je li tako? Da. Idemo. Zapiti može. A Sanja, draga, predivno je, mi se znam znova. Hvala. Budem vam ja napisala neke recepte. Može, može, kako ne. Imate puno prijateljica i prijatelja? Nemam. Imam nekoliko prijatelja. Mislim, baš na prave prijatelje da, i prijateljice kojima možete sve reći. Nemam, ne bi se mogli popuniti prsti jedne ruke. A koliko se čovjeku može istinskih i pravih ljubavi dogoditi u životu? Mislim da je to individualno. Mislim da to ovisi o tome kako si satkan. Neki se smrtno zaljubljuju stalno. Mislim da čovjek ako i doživi 2-3 velike ljubavi, što kad bi ovako, kad pokušavam gledati, se možda meni dogodilo, da je svaka različita i svaka u tom različitom životnom periodu drugačiji si ti s obzirom na godine. Ali ono što bi ja rekla, recimo moj suprug je bio prva osoba u tim nekim mojim godinama kad sam već bila zrela sa 26-27 godina s kojim sam ja poželjela ostarijet i imat djecu. Tako da možda eto bi to izdvojila, ali da čovjek se može zaljubiti pa da ta zaljubljenost može preći u jednu lijepu ljubav i prijateljstvo, zašto ne? Kako ste vi zadovoljni s vašim odabirima tijekom života kada je ljubav u pitanju, odnosno kada su dečki bili u pitanju? Nikad ne bi ništa mijenjala. Eto, bilo je i krivih odabira. Bogu hvala, naravno, s vama se to dogodi. Naravno. Rekla bi bedastih odabira i tako, ali svejedno ne bi nikad ništa mijenjalo. I iz tih bedastih odabira ste nešto naučili. Sigurno, i to govorim svojoj djeci. I greške i porazi su super. S odmakom, naravno. Jer iz njih jako puno učimo. Znači, i vi ste nekad na idiota naletili. O da. Kak je Nina pjevala, Emilija. Svaka u životu naleti na majmuna. Majmuna. Znam da o vezama vi ne pričate onako detaljno, ali evo mogli smo u zadnje vrijeme čitati po medijima, zapravo unatrag godinu dana, da ste u vezi. Neću vas ništa tražiti, nikakve detalje, nego da mi samo kažete je li to još uvijek traje, je li sve u redu? Evo, jedan detalj, nisam u vezi, slobodna sam već duže vrijeme i dobro mi je biti sama, dobro se osjećam. Sretna ste žena. Jesam, sretna sam žena, da. Što zapravo muškarac mora imati da bi vas osvojio? Na što padate, Sanja? Na duhovitost. Volim kad me muškarac nasmijava. Ja volim se smijat, volim smijeh. I danas, općenito mislim da je danas puno premalo smijeha. Ne samo u medijima, nego i u našim životima. I volim kad je muškarac duhovit. A duhovit može biti neko ko je pametan. Dobro, a kako podnosite onda prekide veza kad se dogode? U ovom slučaju kako ste to iskazali? Pa nisam ja imala nikakve prekide dramatične pa da je tu bilo
ne znam, ni svađa, ni jednostavno vidiš da ne ide, lijepo se sjedneš, dogovoriš, ne ide, nije to to i Bogu hvala. Gdje si ti, lepotica? Da, Bog, Bog. Gdje si nama? A evo, nisam više baš tak često u Zagrebu. Pa te se vidi, samo na televiziji te vidi. Da, da. Ja bu malo narcisa za ovoga, da mi zažuti malo. Pa zažuti, zemi si narcisa, tere god točiš zemi. Hvala. Pošto su? Tebe častim. Ma ne. Ti si zavrijedila to. Ma ne. Pa ne, jesi. Ajde, jedne častim, jedne kupim. I onda jedne kupi za 10 kuna, a ove te druge častim. Može, hvala. Ali su uvijek iste, lijepo si. Hvala. Na televiziji daj 10 kuna, na televiziji te stalno gledam. Gdje ste, u Gorskom Kotaru? Ne, iza Karlovca, na Mrežnici. Na Mrežnici si. Gdje sad kuhaš? A kuham i doma. I doma, da moraš mi recept dati, znaš kako dobro kuhaš. Ajde, za neki pa kada se sviđa, može. Neke. Sanja naša lijepa. Dobar dan. Bog, sine, Bog mi te čuo. Lijepo to, moja draga. Čemu težite nakon toliko poslovnog i ponavljam opet životnog iskustva? Miru. Kojeg imate na svojoj mrežnici, tamo ste se preselili, sad smo došli do mrežnice. Apsolutno, dakle priroda je nešto što me fascinira i ispunjava jako. Kad sam rekla miru, da, mir u prirodi, dakle ne buka, beton, automobili i to, ali prije svega unutrašnji mir, a čovjek može imati mir i usred grada i može biti miran i ako je oko tebe 100 ljudi. Što sadite tamo sve? Kaj se nudi? Vrtlar, početnik, već nekoliko godina. Pa naravno paradajze, da ima malo poljeti, kuhate paprike. Kuhate sos onda svoj? O, šalšu, obavezno, šalšu za zimu. Prošle godine je loše bilo. Pretprošle godine kad sam imala prave domaće autohtone flance, dakle rajčice, imala sam sigurno preko 60 kila paradajza i to je bilo fenomenalno. Svega pomalo. Reklo bi se na mladima svijet ostaje, naši mladi odlaze van, tu su Njemačka, tu je Irska, recimo evo, to su nekakve dvije predvodnice što se tiče migracija, ljudi. Što mislite o tome? Pa to je upravo to što sam rekla, pretužno da mladi ljudi, čak obrazovani, visoko obrazovani ljudi ne vide budućnost u svojoj zemlji, za koju zaista obišla sam puno, puno ono, zemalja i Europe i svijeta, koja je idealna, mala i prelijepa zemlja. Dakle, mislim da ti mladi shvaćaju, strašno što ću sada reći, da Hrvatska nema perspektivu još dugo, dugo, dugo. Je li umjesno da vas pitam kakva sjećanja vas vežu uz Dražena Petrovića? Pa lijepa, ali eto, nije za razgovor. Okej. Lijepi, naš grad. Ovo je tjedni top 3, sav je neki zavijen u crno i negativno. Na trećem je mjestu nepoznati počinitelj koji se biciklom zaletio u jato golubova na zagrebačkom glavnom trgu i pritom usmrtio tko zna koliko pernatih jadnika. Vani kamionom na ljude, kod nas biciklom na golubove, čemu takav bizaran masakar, tko će ga znati. Na drugom je mjestu monsignor Mio Gabrić koji je kroz mutne građevinske poslove oštetio crkvu za više od 10 milijuna eura. Kao pokoru Gabrić mora svakodnevno moliti i biti na nemrsu, i to ne samo petkom, već i utorkom. Za one koji ne znaju, nemrs znači jesti 3 obroka dnevno, samo ne meso, masno može. Vatikan je poslao istražitelja da dozna je li Bozanić znao za Gabrićeve ljepljive prstiće, tako da čekamo da i to još izađe na vidjelo. By the way, Hrvatska godišnje za crkvu izdvaja 0,6% svog BDP-a, što bi kad preračunamo u kune iznosilo 600 milijuna kuna. Po tome smo čak drugi u Europi, ajde barem po nečemu. Ispred nas su samo pobožni Mađari. Inače, europski prosjek je 0,1%, koliko za crkvu izdvajaju katoličke zemlje kao što su Španjolska i Italija, ali eto, našima nikad dosta. Neslavna pobjednica naše ovotjedne negativne top liste uspjela je nadmašiti čak i Gabrića. Ona je konzervativna političarka Samira Ćosović-Hajdarević, zastupnica SDA iz Sarajeva. Ona se javno usprotivila najavljenoj povorci ponosa jer tvrdi da je cilj LGBT zajednice upropastiti njezin narod i državu.
Njoj kao nagradu, znate da svaki put prvo mjesto dobije neku nagradu, poklanjamo evo ovo ovdje ogledalce, pa nek lijepo prvo sebe pogleda, a onda nek druge sudi. Danas se kaže dok nije na Instagramu, nije službeno. Zemlja se sve brže okreće, a zvijezde same odlučuju što je vijest. Od rođenja male Stormi Kardashian do Jelene Karleuše, koja za doručak tuži srpske medije. Za ručak proždire, ne smijem reći koga ili što, to je ipak utužio. Instagram official, Instagram official. Koliko smo već puta do sad čuli, ako nečeg nema na Instagramu, kao da se nije ni dogodilo. Okej, kopira on tako svog starijeg brata Facebooka, ali što jest, jest. Instagram je omiljena društvena mreža zvijezda. Ono što su nekad radili tabloidi i paparaci, danas sami sebi čine upravo zvijezde. Jedina razlika je u tome što su zvijezdane objave pomno tempirane, savršeno iscenirane i prikazuju samo onu informaciju koju žele podijeliti sa svijetom. Nitko nije znao, barem ne službeno, da je pjevačica Beyoncé opet trudna. Sve dok nije objavila fotografiju s trudničkim trbuščićem na Instagramu. Uz to je poručila da nosi blizance. Slična se neizvjesnost mjesecima gomilala među obožavateljima Kylie Jenner. Kraljica šminke vješto je sakrivala trudnoću i tek je nakon poroda objavila da je postala majka, također na Instagramu. Svoje su trudnoće na toj mreži objavljivale i Hrvatice poput Petre Nižetić i Nevene Rendeli. Dok je Nataša Janjić u kratko vrijeme baš tamo pokazala dečka, otkrila da je trudna, ali i da su se u tajnosti vjenčali. Nakon više tjedne drame oko navodnog seks skandala Jelene Karleuše i nogometaša Ognjena Vranješa, sve što je pjevačica imala za reći objavila na Instagramu. Tu se našao i video s potpisanih 160 tužbi protiv različitih srpskih medija, koji su neumoljivo izvještavali o navodnoj aferi. Prije toga objavljivala je niz fotki i videa sa suprugom Duškom Tošićem i njihovom djecom. Nema što. Ako nešto ne možete pronaći na Instagramu, kao da i ne postoji. U Americi Stormi, u Hrvatskoj Si Novković. Si kao si. Čestitamo na prinovi. U rubrici Bogati ne plaću, ovoga je tjedna, glavna junakinja, balkanska, Kim Kardashian. Kao da je putovanja, skupa šminka, hrpetina, odjeće i milijun polovera nisu dovoljni, evo, sad je zbarila i nogometaša. Ali ne, nismo ljubomorni, samo znati ženi. Skupa šminka, putovanja, fini hoteli, odjeća i nova ljubav. Jedna je balkanska Kim Kardashian, a ime joj je Jelena Perić. Instagram profil joj je prava poslastica za sve ljubiteljice make-upa, pa je tamo prati preko milion ljudi. Od sponzorskih suradnji živi toliko dobro da se nedavno uselila i u vlastiti stan. I'm doing nothing, we were just cleaning the house, decorating a little bit. In the meantime, this is my life. Next month I'm actually going to few trips, so it's gonna be a lot more fun to watch, a lot more fun to film. So yes, bear with me, bear with me. Visoki životni standard u njenom slučaju prati i profesionalan odnos prema poslu. Video sadržaji na Instagramu pažljivo su snimani i stručno montirani. Od šminke ona koristi samo prave stvari. Mnogi su se pitali kako to da je rasna Jelena, čije su obline ipak znatno manji gabarita nego u originalne Kim, i dalje solo. Imala je sve što jednoj Instagramuši treba, followere, lajkove, šminku i sreću da živi od svog hobija. Falio je samo jedan detalj na njezinim fotografijama. I onda je jednoga dana samo bacila kost za sve znatiželjnike. Klasična fotografija iz automobila, prigodna za sve one koji žele sačuvati privatnost, ali ipak pohvaliti se novom ljubavi na Instagramu. Ruka u ruci, manikura, fini sad, uz mijenjač luksuznog automobila. A čija je to ruka držala ruku naše zagrebačke Kim K? Njezin kanje zove se Igor i po zanimanju je nogometaš. Nakon fotografije rukice na minjaču, Jelena je još neko vrijeme odoljevala. No onda se jednog dana pohvalila poljupcem sa svojim dečkom i svima pokazala koliko se vole. Do tada je malo pozirala iz Beča, iz restorana, iz Splita i iz vlastitog doma. Prije nego je postala utjecajnica, pokušala je postati mis. U tom naumu nije uspjela, ali snašla se u znatno unosnijem poslu. Ljetovanja na Kapriju, izleti u svjetske prijestolnice, stan, ekstenzije, make-up, sve to Jeleni i njeni Instagram dao. We have some champagne here. I was talking about that today. So yeah, I'm gonna get, you know, tipsy a little bit. Kakva mis, kakve lente, to je onako so 90s. Pazite sad ovo. Alexa Wilde, Tina Blade, Coco Del Mal, Sherry Kiss. Zvuči stranski, ali naše.
Naime, to su najpoznatije porno zvijezde s ovih naših prostora. Neke su se doduše umirovile, ali dobro je znati. Ako vas baš zanima, cure za 3 do 4 porno scene zarade čak 1000 eura, a Z-Hot TV ime je prvog hrvatskog porno kanala, pa ti radi. Ajde, nek i mi imamo konja za utrku u toj multimilijarderskoj industriji. No, simptomatično je da Z-Hot TV još uvijek nije krenuo, možda snimaju nove materijale i ne možete ih još uvijek gledati ni kod jednog kablovskog operatera, no vjerujem da će se i to uskoro srediti, jer nismo mi baš čedna nacija kao što se volimo prikazivati. I na kraju jedan mali kuriozitet. Nakon 30 godina rada medicinska sestra, kod nas će dobiti penziju od 2700 kuna, a recimo u Velikoj Britaniji nakon samo 10 godina rada 5000. I sad ti ostani ako se usuđuješ da ćeš pod stare dane imati s čim hraniti golubove. Kod nas ni to nije sigurno. I za kraj predajem riječ našoj dragoj predsjednici koja će nam se po prvi put izravno javiti u Dan D. I što da vam kažem na kraju nego bok Hrvati. Bok, ne bog. K. Drage moje Hrvatice i Hrvati, vaša predsjednica mora ići na Jarun, jer naravno stiglo je proljeće, pa sam evo danas odlučila pomoći svom hrvatskom narodu i podijeliti male tajne Kolindine prehrane. Najvažnije od svega je, drage moje Hrvatice i Hrvati, da po cijele dane jedete ovo. Nakon 20 sekundi, bome ima nekakav okus po janjetini. Prava delicija. Potom, gibajte se. Pa što mislite da se ja po cijele dane seljakam okolo bez veze? Bitan je moving. I najvažnije od svega, korak broj 3, da se očusnete, najvažnije je da po cijele dane lupate selfije. Pogledajte kako mi triceps radi. Pa nije ovo bez veze. Eto, to bi bilo to. Ja moram ići. Vidimo se na Jarunu. Doviđenja.